ali, draga hrvatska braćo i sestre, a i vi u svijetu, koji ili ne znate kakva je situacija bila u Hrvatskoj, ili pak ne želite prihvatiti suverenu Hrvatsku, onda ću vas podsjetiti od biblijskih dana, od Staroga Zavjeta, koji je proklamirao načelo oko za oko, zub za zub, pa i sa svojim Novim Zavjetom nije uspio to i takvo ogorčenje ljudi kojima je nanešena nesreća, zlo, da se to prevlada na način da više nikada, da onima koji su činili zlo, da ne bude uzvraćeno zlom. Ni jedna država na svijetu i najorganizovanije vojske od Sjedinjenih Država do Velike Britanije, do Izraela, nije uspjela spriječiti da u njihovim ratovima ne bude incidenata. Pa nismo mogli ni mi, iako sve incidente koji su se desili osuđujemo i pozivamo hrvatske ljude da se ne osvećuju, da ne uništavaju kuće Srba koji su otišli, jer to je sada hrvatska imovina. I mi moramo smjestiti ti svojih još uvijek 380.000 prognanika i izbjeglica. Moramo ih smjestiti u domove, kuće i naimanja koja su ostala, koja su na hrvatskoj zemlji i koja su vlasništvo hrvatskog naroda, Hrvatske države. I danas, kada je već oslobođeno 96% kopnene Hrvatske, a kad je riječ o ukupnom suverenitetu Hrvatske i nad pomorskim dijelom, onda i 97,5%. I danas, znači, kad hrvatski narod slavi pobjedički uspjeh svoje demokracije, uspjeh svoje vojske koji smo uspjeli stvoriti u okvirima Domovinskog rata, u uvjetima kad je čitav svijet bio protiv nas, danas taj hrvatski narod također poziva preostale Srbe da prihvate Hrvatsku državu kao svoju domovinu i da će im zajamčiti i nadalje. I ovdje u Karlovcu, koji je stradao od njih koji su htjeli osvojiti i uključiti Veliku Srbiju, i u svim drugim dijelovima da mogu ostati kao građani, ali razumije se da više nikada ne budu mogli sanjati da Karlovac bude Kordulovac i da vladaju čitavom Hrvatskom.